dan, dragi Vukovarci. Dobar dan, roditelji, djeco, građani grada Vukovara. Dobar dan svim ljudima dobre volje. Danas smo se okupili u ime svih roditelja ovoga grada, neovisno o nacionalnosti. Okupili smo se zato što želimo da su sva naša djeca sigurna. Međusobno se ne moramo voljeti i pozdravljati, ali moramo znati da smo kada izađemo na ulice našega grada sigurni. Naša djeca moraju biti sigurna. Na posljedku od huligana i nasilja moraju biti sigurni svi građani bez obzira na godine. U prošlu smo subotu 6.1.2024. godine, oko 22 sata i 30, svjedočili divljačkom napadu huligana u kojem su pretučena naša djeca. To neprepoznatljivosti. Na mostu usred našeg grada, ovdje blizu trga, skupinu 15-godišnjaka pretrela je skupina huligana koji se skrivaju iz naziva navijača. Djeca su pretučena. Tukli su ih nogama, čakama, po glavi. Cipelarili po podu. Jedan od dječaka ima frakturu lukanje i lica. A drugi... A drugi frakturu orbite s krvarenjem unutar glave i oka. Hematom ispod oka. Treći ima natučene zube i vilicu i hematome po cijelom tijelu. Četvrtog su izudarali i pokušali baciti u Vuku. Peti ima polomljeno jedno rebro, a drugo mu je napuklo. I oni koji su lakše ozlijeđeni su ozlijeđeni. Naša su djeca završila u KBC Osijek, a svi su pregledani u Vukovarskoj bolnici. Te večeri nisu istukli samo djecu. Istukli su i nas roditelje. Istukli su Vukovar. Te večeri pale su sve maske. Pravi navijač neće djetetu nanijeti teške ozljede. Pravi navijač će se ograditi od huligana i nasilnika. Pravi navijač će spriječiti nasilje prema slabijem. Mi danas postavljamo nekoliko pitanja. Kako je moguće da se godinama tolerira nasilničko ponašanje u ovom gradu? Kako je moguće da većina huligana ima policijski dosje? Kako je moguće da imaju nekoliko kaznenih prijava, presuda, a i dalje šetaju gradom sa fantomkama? Ovo je kap koja je prelila čašu. Ovo je posljednji put da se dogodilo da netko toliko stari digne ruku na Vukovar. Da, na Vukovar. U ovom smo događaju zajedno. I ovaj se događaj tiče svih nas. Najljepše je imati djecu. Jer djeca su budućnost. Ona su nada u bolje sutra. Vjera da će ono što slijedi zaštititi starost. Kad čovjek ima djecu, onda je sve bolje. Jer kad vas svi napuste, opet vam ostaju vaša djeca. Sve to pak povećava vašu odgovornost. Jer ako želite bolju budućnost, onda morate svim silama nastojati da tome i sami pridonesete. Naučiti djecu da se smiju, da misle lijepo, da ih upozorite da njihova htjenja ne budu veća od nebeskog svoda. Da njihove ruke ne prljaju ničija djetinjstva i ničije želje. Morate ih jednostavno naučiti da ljube. Za ono što se sada događa, djeca nisu kriva. Ako imate djecu, pogledajte ponekad i plavi satenski svod, pa ako među zvjezdastim pljesticama spazite makar jednu kojoj biste željeli biti bliže, sjetite se djece. Jer čak ako vi u tome i ne uspijete, umjesto vas sve će to učiniti vaša djeca. Odgovorite na sva njihova pitanja. Nađite vremena za njih.
pa makar poslije morali čitati i stare novine. Poljubite njihove dobre djetinje snove. Učinite da njihove čudesne blistave oči vide samo dobra svitanja, vedre dane i velike zvijezde. Ne dopustite da njihovu maštu satre zlo. Zaustavite svijet, zaustavite vrijeme. Ako ne stignete djeci dati sve što im treba kad odrastu u čistoj ljepoti, jer za ono što se sada događa nisu kriva djeca. Kad čovjek bolje razmisli, djeca su jedino dobro koje je čovječanstvu ostalo. Sve drugo je uništeno u nastojanju da sitni ljudski stvor bude veći od misli, od riječi, od Boga. Očekivali smo glas razuma iz druge strane. Da se netko u ime navijača ispriča, nazove, shvati što se dogodilo. Isprike nema. A više nam ni ne treba. U ovom gradu ima mjesta za sve. Ako sada ne kažemo da je dosta, oni će naći novu metu za svoju mržnju, a to im nećemo dati. Nijedno dijete Vukovara ne smije više ovo doživjeti. Nijedno. Nisu ljudi preživjeli ovaj rat da bi njihova djeca ratovala. Ako vam se ratuje i tuče, nađite se negdje na livadi pa udrite jedni po drugima. Vukovar ostavite nama. Djeca ovog grada žele se družiti, žele ići u školu, bave se sportom, sviraju i nitko im nema pravo tući. Nikad više. A ako sad prešutimo i odustanemo, zaključajmo vrata grada i neka nas tuče tko hoće i kad hoće. A nećemo dati. Našu djecu vam nećemo dati. Djeca su zaslužila Vukovar bez straha. Vukovar dobrih ljudi. Hitno i bezuvjetno pritvaranje preostalih napadača za kojima je raspisana tjeralica. Tražimo izricanje maksimalnih zatvorskih kazni za okrivljenike kao opomena da to više nikada nikome ne padne na pamet. Tražimo učestaliju policijsku ophodnju u gradu. Dragi ljudi, zahvaljujemo se svima koji ste došli i podržali nas. Svojim ste dolaskom pokazali da ste svjesni koliki problem imamo. Samo ga zajedno možemo riješiti. Hvala svim ljudima iz drugih krajeva Hrvatske i inozemstva koji su nam pružili podršku ovih dana, a koji danas fizički nisu mogli biti uz nas. Zahvaljujemo medijima na dosadašnjem izvještavanju nakon što su stvari postale kristalno jasne što se točno dogodilo. I molimo vas, vas medije posebno, nemojte uzimati izjave od političara, nemojte. Oni, ako su i došli danas, već u ponedjeljak, imaju priliku nešto poduzeti, promijeniti i pokazati da im je stalo. Mi odustati nećemo i ovo nije posljednji skup. Neka nam živi Vukovar i neka nam žive naša djeca! Vodi u ovome gradu, ovome treba da se stane na kraj. Ne znam, hvala svima, ja se samo nadam da će politika, da će sudstvo u glavu, ovo je prvenstveno prema sudstvu, jer ovo su ponavljači ovakvih nemilih događaja, nemilih djela, ti ljudi šetaju grad, to više stane. Sudske presude su toliko smiješne da vam neko napada djecu, da vam nakon mjesec dana ponovo šeta po gradu, da toliko ima kaznenih djela da se ne mogu pročitati, a vjerujte mi, uglavnom dnevnik u 8 sati kad imate da krenete ga čitati, ne biste ga iščitali. Ovo je zaista jedan jauk svih nas, roditelja, jauk grada Vukovara. Imajte poštovanja prema nama, prema Vukovarcima. Nemojte politiku uvlačiti ovdje, jer nas ovdje zaista ima svakakvih i mi se poštujemo, mi se cijenimo, mi smo grad dobrih ljudi. I to dokazujemo ovim okupljanjem, ovim skupom. Hvala vam svima što ste nas podržali. Evo, toliko. Kako su danas vaše djece, jedan dana, Moji ne spavaju, znači moji odaju u kući, znači jednostavno otimaju se, bore se, hoće da se izvuku iz nečega, tek pred zoru zaspivaju i to je to. To je jedna teška trauma koja je njima učinjena, mi se moramo jednostavno sad sa time da nosimo.
evo. Svi su pušteni iz bolnice na kuću? Jesu, svi su pušteni, da, da, da. Šta vi sad očekujete od nadležnih? Evo, pročitali ste tu nekako vaše zahtjeve. Šta je ono što prvo očekujete? Dakle, očekujemo da će hrvatsko zakonodavstvo, odnosno oni koji kreiraju hrvatsko zakonodavstvo, učiniti konkretne stvari po tom pitanju kaznenog zakona. Znači, ovo je nedopustivo da nama ponavljači kaznenih djela slobodno šetaju ne samo našim gradom, nego diljem Republike Hrvatske i da im se takva nedjela tolerira. Koga smatrate odgovornim za sve ovo što se događa već par godina, ovo nije novo? Smatramo sustav i politiku odgovornim za ove stvari, zato jer oni su ti koji utječu na zakone koji se donose u Republici Hrvatskoj. Sve proizlazi iz kućnog odgoja. Mi svoju djecu učimo toleranciji, miru, ljubavi, dok s druge strane imamo one koji očito odrastaju u nesređenim životnim okolnostima, uvjetima i svoje nezadovoljstvo vlastitim životom prenose na ulice grada. A i politički narativ u ovome gradu također treba da više začuti i da počne normalno da komunicira i sa medijima i sa građanima grada Vukovara, jer ovo zaista ljudi, da mi u 24. godini 21. vijeka imamo problem kako se ko izražava. Da neko dođe iz dubine Hrvatske i progovori reč na ekavici u gradu Vukovaru i da se tretira drugačije. Ljudi, mi kao društvo imamo problem. Zaista, ljudi, mi imamo problem. A u našu državu, šta, samo ijekavica se govori. Neka se akademici, normalni akademici, neka ustanu i neka kažu koji dijalekti su hrvatskog jezika. Zaista, ljudi, da jedan osnov kulture nemamo kao narod, kao nacija, da smo zaista još toliko dugo u ratu. Pa meni su djetinjstvo uzeli kad sam imao 8 godina. Koga treba da krivi? Rat je došao isto i u moje mjesto. Ja sam rođen u ovome gradu, ja sam vojsku ovdje služio. Ja nemam, ljudi, drugi grad. Dajte mi drugi grad, ja ću otići tamo da živim. Nemojte mi djecu dirat. Samo toliko. Ništa više, ali ništa više. Koji su sljedeći? Hvala, doviđenja. Sad na realistu da ovo možda nije posljednji prosvjed. Dakle, mi ćemo nastojati u tome da jasno apeliramo. Svi govorimo kako su djeca budućnost, međutim, mislim da naše institucije ne shvaćaju ozbiljnost toga čega se dotiču te djece. Znači, na nama odraslima je odgovornost da zaštitimo svu djecu bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost, vjersku pripadnost ili bilo kako. Dijete je dijete bez obzira na sve. Od srca hvala. Ovaj skup je skup potpore svoje djeci, svima nama. Ovaj grad jednostavno mora biti grad sigurnosti. Ma ko to bilo i kome se to radi. Apeliramo, čuli se od ovih gospođa majčki, da jednostavno ne smemo dozvoliti da se ovo više desi u našem gradu. Danas je naše, sutra ne daj Bože vaše. Evo, ja bi imao samo toliko da svi poradimo, da svi pratimo, da ne pravimo od ovoga grada slučaj koji to nije nikad. Znate, hoću da nam djeca ovdje noću prošetaju, da imaju sigurnost svoju, a to je vrlo bitno. To je vrlo bitno i ništa. Bog im poživio i teško je, teško je. Spremni ponovno prosvjedovati? Ne dajte Bože. Ne dajte Bože, ovo neka bude prvi skup te prirode. Dao Bog da bude posljednji.